7 propovjedi mrtvima od Basilidesa iz Aleksandrije, grada gdje je zapad dodirnuo istok. Zapisao Carl Gustav Jung. Prva propovjed. Mrtvi se vratiše iz Jeruzalema, gdje ne nađoše ono što su tražili. Molili su me da ih pustim unutra i tražili moju riječ, i tako sam počeo moje učenje. Harken. Počeh s prazninom. Praznina je isto što i punina. U beskonačnosti punina nije bolja od praznine. Praznina je i prazna i potpuna. Jednako bismo mogli reći bilo što za prazninu, kao na primjer bijela je ili crna ili opet nije ili je. Nešto što je beskrajno i vječno ne posjeduje kvalitete, budući posjeduje sve kvalitete. Prazninu ili puninu nazivamo pleroma. U tom pogledu i razmišljanje i postojanje prestaju, budući da vječno i beskrajno ne posjeduju kvalitete. U njemu nema postojanja, jer tada bi se razlikovalo od plerome i posjedovalo bi kvalitete koje bi ga razlikovale kao nešto različito od plerome. U pleromi je ništa i sve. Beskorisno je razmišljati o pleromi, to bi značilo samouništenje. Biće nije u pleromi, već u sebi. Pleroma je početak i kraj stvorenih bića. Ono prodire u njih kao što sunčeva svjetlost prodire kroz zrak. Iako pleroma prodire kroz sve, ipak biće u tome nema udjela, kao što cijelo prozirno tijelo nije ni svjetlo ni tama u svjetlu koje kroz njega prolazi. Mi smo, dakle, pleroma sama po sebi, budući da smo dio vječnog i beskrajnog. Ali mi nemamo udjela u tome, iz plerome smo zauvijek udaljeni. Ne duhovno ili privremeno, već bitno, jer se razlikujemo od plerome u našoj suštini bića, koja je ograničeno vremenom i prostorom. Pa ipak, budući da smo dijelovi plerome, pleroma je isto tako u nama. Čak i u najmanjem dijeliću, pleroma je beskrajna, vječna, cjelovita, jer male i velike kvalitete sadržane su u njoj. To je ta praznina koja je svugdje cjelovita i trajna. Samo simbolično, prema tome, govorimo o stvorenim bićima kao dijelu plerome, jer zapravo pleroma nigdje nije podijeljena, budući da je prazna. Mi smo isto tako cjelovita pleroma, jer simbolično pleroma je najmanji dijelić, samo kao privid, ne kao postojanje, u nama i slobodan nebeski svod iznad nas. Ali čemu onda govoriti o pleromi uopće kad je sve i ništa? Govorimo o njoj kako bi počeo negdje, isto tako kako bi vas oslobodio obmane da negdje, bez ili unutar, postoji nešto stalno ili na neki način postojeće od početka. Svaka nazovi stalna i izvjesna stvar samo je relativna. To samo po sebi je već stalno i izvjesno što ga čini podložni promjeni. Što je promjenjivo, prema tome je biće. Stoga, da li je to jedna stvar koja je stalna i izvjesna zato što ima kvalitete, ili je čak kvaliteta sama po sebi? Pojavljuje se pitanje, kako je biće nastalo? Stvorena bića su došla kao prolazna, ne kao biće, budući stvoreno biće predstavlja samo kvalitetu plerome, kao što nestvoreno predstavlja vječnu smrt. U svako vrijeme i na svakom mjestu je stvoreno, u svako vrijeme i na svakom mjestu je smrt. Pleroma ima sve, osobitost i neosobitost. Osobitost je biće. Ono je osobito. Osobitost je njegova suština, pa prema tome je njegova različitost. Zato isto tako razlikuje kvalitete plerome koje to nisu. Razlikuje ih od svoje vlastite prirode. Zato mora govoriti o kvalitetama plerome koje to nisu. Koja korist, kažete vi, govoriti o tome? Sami ste rekli nema koristi od razmišljanja o pleromi. To ja rekoh vama, da vas oslobodim zablude da smo sposobni razmišljati o pleromi. Kada razlučimo kvalitete plerome, govorimo sa stajališta vlastite osobitosti i u svezi s vlastitom osobnošću. Ali nismo ništa rekli u svezi plerome. Imajući u vidu našu vlastitu osobnost, nije potrebno govoriti zbog čega možemo dovoljno razlikovati sami sebe. Naša priroda je osobitost. Ako niste iskreni prema toj prirodi, ne razlikujemo se dovoljno. Prema tome, moramo napraviti razlike u kvaliteti. Kako je zlo, pitate, u nerazlikovanju nekoga? Ako nemamo sposobnost razlikovanja, udaljavamo se od vlastite prirode, od bića. Padamo u neosobitost koja je druga kvaliteta plerome.
padamo u samu punoću i prestajemo biti bića. Prepuštamo se rastapanju u praznini. To je smrt bića. Stoga umiremo u potpunosti jer se ne razlikujemo. Odatle prirodna težnja bića prema osobitosti, borba protiv primarne, pogibeljne jednakosti. To se zove princip individualnosti. Taj princip je suština bića. Iz toga možete vidjeti zašto su nerazlikovanje i nerazličitost velika opasnost za biće. Stoga moramo razlikovati kvalitete plerome. Te kvalitete su parovi suprotnosti kao na primjer djelovanje i nedjelovanje, punina i praznina, živo i mrtvo, različito i jednako, svjetlo i tama, vruće i hladno, sila i materija, vrijeme i prostor, dobro i zlo, ljepota i ružnoća, jedno i mnoštvo. Parovi različitosti su kvalitete plerome koje to nisu jer svaki je u ravnoteži sa svojim parom. Budući da smo mi pleroma sama po sebi, isto tako imamo sve te kvalitete u sebi. Jer je osnova naše prirode razlikovanje, što znači pod brojem 1. Ove kvalitete su različite i odvojene u nama jedna od druge. Prema tome nisu u ravnoteži, slobodne, ali su djelotvorne. Stoga su žrtve parova suprotnosti. Pleroma je razdor u nama. Drugo, kvalitete pripadaju pleromi i to samo u ime i u znak različitosti možemo ih i moramo ih posjedovati i živjeti ih. Moramo razlikovati sami sebe po tim kvalitetama. U pleromi su one uravnotežene i slobodne, u nama nisu. To što se razlikujemo od njih izbavljuje nas. Kada težimo dobrom ili lijepom, tada zaboravljamo našu prirodu koja je osobitost i predajemo se kvalitetama plerome koje su parovi suprotnosti. Radimo kako bismo postigli dobro i lijepo, dok istovremeno polažemo uporište zlu i ružnom, budući da su pleromi oni jedno s dobrim i lijepim. Kada ipak ostanemo vjerni našoj vlastitoj prirodi koja je osobitost, razlikujemo se po dobru i lijepu, a prema tome istovremeno i prema zlu i ružnom. Iz toga ne padamo u pleromu, uglavnom u prazninu i uništenje. Ali kažete, prigovarajući, ta različitost i jednakost isto su tako kvalitete plerome. Kako bi onda bilo ako težimo različitosti? Da li smo, ako tome težimo, nevjerni svojoj vlastitoj prirodi? I moramo li ništa manje biti prepušteni jednakosti kada težimo različitosti? Ne smijete zaboraviti da pleroma nema kvaliteta. Stvaramo ih kroz razmišljanje. Ako, prema tome, težite različitosti i jednakosti ili bilo kojoj drugoj kvaliteti, idete za mišlju koja izlazi iz plerome. Koliko god da pratite te misli, opet padate u pleromu i dosežete različitost i jednakost istovremeno. Ne vaše razmišljanje, već vaše postojanje osobitost. Prema tome ne različitosti kako mislite morate težiti, već vašem vlastitom postojanju. U suštini, prema tome postoji samo jedna težnja prema vašem vlastitom postojanju. Ako imate tu težnju, nećete trebati znati ništa o pleromi i njezinim kvalitetama, a ipak ćete doći do pravog cilja vrlinama vašeg vlastitog postojanja. Kako se misao otuđuje od postojanja, to znanje moram vam ja pronaći pomoću kojeg ćete držati vašu misao na uzici.